Ja bih time završio ovu sjednicu, ovo zasjedanje Sabora i zaželio vam svima ugodni odmor i da se spremite za ozbiljan rad na jesen, a sasvim sam siguran da ćete svi itekako raditi i preko ovih sljedećih dva mjeseca. Dakle, mi saborski zastupnici, ne zastupnici oporbe, smo odlučili pokazati naše duboko neslaganje sa prijedlogom da sad nakon sat ili dva vremena odemo pakirat kupaće gaće i peraje i da idemo na more. Dakle, oporba je očito ujedinjena danas oporba, a ujedinjena je jedino kada želi pobjeći, dva sata prije svih ostalih krenula na godišnji odmor. Ali ono što želimo reći, vrijeme je da se radimo i ljeti, vrijeme je da nema jeseni i zime i vrijeme je da kad građani pitaju gdje smo, mi smo na radnom mjestu u sabornici. Upravo radi svega toga, vrijeme je za izvanrednu sjednicu Sabora. To što su kolege iz HDZ-a uplatile sebi ljetovanje na moru, to je njihov problem. Ja mislim da upravo moramo zbog šire javnosti biti prisutni ovdje, ako treba i cijelo ljeto, i odraditi svoj posao pošteno. Vladajući misle, HDZ misli, Plenković misli da će sve to moći potrpati pod tepih time što će Sabor otići na godišnji odmor. E pa neće. Dakle, ulazi u jednu vrlo turbulentnu fazu sa svih strana i ja smatram da mi kao izabrani narodni zastupnici i kao Sabor moramo nastaviti zasjedati. A ne dva mjeseca sada otići na plaže i na odmor dok nam u državi gori sa svih strana. Da se ne ode na stanku od dva mjeseca sa pravosuđem koje ne funkcionira i energetskim tržištem koje se potkrada. Kako funkcionira? Ćemo se vidjeti u 10 sati. Kada se? Vidješ Amore, jel? Vidješ Amore. Jel ti bave plaća? I kako da mi pogledamo onda u oči građana Republike Hrvatske i kažemo za nas je priča završila, idemo na godišnji odmor, u situaciji dok sve ostaje visjeti u zraku. To je ono što treba pitati Andreja Plenkovića. Meni je osobno neugodno otići na godišnji odmor dok se ova cijela priča ne razriši, a ne samo ova, nego i brojni drugi problemi od pravosuđa pa nadalje koji ostaju neriješeni i opterećuju naše građane i cijelo ljeto. Da je itko u tom vladajućem bloku imao imalo srca i obraza, danas bi se digao, prešao na našu stranu i rekao ja ću vam potpisati taj zahtjev. Oni to naravno nisu učinili, jer po njima u ovoj državi je sve normalno. I zato Klub zastupnika Domovinskog pokreta u potpunom suglasju sa svim oporbenim klubovima zahtjeva izvanrednu sjednicu Hrvatskoga sabora i najavljuje naravno rad svih oporbenih klubova i tijekom ljetne stanke. Mi ne idemo na more. Da li ćemo mi ići na godišnji, pa mi vam na more ne idemo. Mi sjedimo i čekamo da neko shvati da ovo nije nikakva arogancija, da je ovo borba za život.